Jedan od najpopularnijih umjetnih zaslađivača u svijetu mogući je uzročnik raka. Svjetska zdravstvena organizacija idućeg mjeseca na crnu listu stavlja aspartam. Sastavni je dio popularnih pića, ali i brojnih drugih proizvoda. A zašto je i koliko opasan, eto otkriva Nikolina Matošević. Većina ga unosi svakodnevno. Navodno je kancerogen, ali što je zapravo aspartam? Spada u skupinu aditiva. Aditivi općenito koriste se za zaštitu ljudskog zdravlja. Stoga se njihova koncentracija mora određivati, odnosno mora se analizirati i uspoređivati sa regulaturom. Najčešće se nalazi u dijetalnim gaziranim pićima i žvakaćim gumama. Sigurnost zdravlja postaje upitna tek s povećanom konzumacijom tih proizvoda. Prihvatljiv dnevni unos iznosi 40 mg po kilogramu tjelesne težine. Ako se premaši maksimalno dopuštena količina, ona bi mogla biti toksična. Na toksičnost utječe puno faktora. Tako je tu, ne znam, način prehrane, zdravlje, dob. Uz nastavni zavod kontrolu zaslađivača provodi i Državni inspektorat. Ideju o uvrštavanju na listu kancerogenih tvari podržava i Ministarstvo zdravstva. Većina od nas niti ne razmišlja kad pije nekakav takav sok, ja ga sad neću imenovat, međutim zna se što je najbolje, najzdravije piće, a to je voda. Umjetni zaslađivači najviše se koriste s ciljem gubitka kilograma. Kratkoročno je pokazano i dokazano da to stvarno može imati dobar pozitivan efekt, dakle na gubitak tjelesne mase u smislu mjeseci. Ali ako pričamo o dugoročnom uzimanju, odnosno učinku, tu više se ne bi složila da bi trebalo, dakle, konzumirati dugoročno. Djeca bi ih s druge strane trebala u potpunosti izbjegavati. Umjetna sladila, znači nemate preporuku za konzumaciju, recimo za pretilu djecu, Svjetska zdravstvena organizacija izbacila podatke koji u principu kažu da se ne preporuča u redukciji tjelesne mase kod djece, odnosno da nema povoljnog učinka. Cilj ovakve odluke između ostalog je educirati i osvijestiti potrošače što zaista unose u svoj organizam. Mislim da ne mogu smanjiti više nego kad sam smanjila jer stvarno jako rijetko to uopće ne konzumiram. Ja mislim da je to super poticaj za zdravije navike. Kratko i jasno, ako možemo i to izbaciti. Da bi uopće razumjeli te deklaracije i sve što piše, mislim da bi trebali biti kemičari, ono, a većina nas to nije. Tako da što god da je i navedeno, ja mislim da većina ljudi uopće ne razumije. Iako je predmet proučavanja godinama, konačno bi trebali saznati je li aspartam zapravo slatki otrov.